a iz kršne Like dolazi nam kud Dangubice Kuterevo. Molim jedan pljesak dobrodošlice za ove marljive momke i djevojke. Kud Dangubice Kuterevo osnovan je 2011. godine sa željom njegovanja tradicije i običaja, pjesme i plesova kao izvornog govora svoga sela Kutereva. Ime su dobili po tamburici Dangubici, koja je autohtoni instrument sela Kuterevo i koja se još uvijek izrađuje u tom mjestu. Kud djeluje u više sekcija, dangubaška, tamburaška, dramska, pjevačka i izvorno folklorna. Sigurno da znate da tamo postoji i onaj jedan rezervat za medvjede, jel tako, u Kuterevu? Da. Ali ipak tamburica Dangubica je prva. Pa tako i kulturno-umjetničko društvo Dangubice Kuterevo. Ai, čuvamo se, pa
žene, sad je vaše vrijeme, kući.